Hej, ljudi koji dišete nogomet i živite nogometno tržište poput nas. Dolazimo s još jednom vrućom bombom za vas, a ova dolazi ravno iz srca Hrvatske, ali s odikom diljem Europe. Ovdje na kanalu nastavljamo nastojati poboljšati se svaki dan, donoseći pouzdane informacije, analize iza scene i sadržaj na visokoj razini za one koji istinski vole nogomet. A danas ćemo o imenu koje eksplodira na radaru velikana kontinenta, Martinu Baturini, veznjaku, tek 22-godišnjaku, najvrednijem igraču zagrebačkog Dinama, koji bi mogao biti velika senzacija sljedećeg prijelaznog roka. Ali prije nego što počnete, napravite ovu pametnu kombinaciju. Lajkajte, pretplatite se na kanal i aktivirajte zvono, jer čeka vas puno toga, a ne želite ništa propustiti. Da shvatimo zašto Baturina privlači toliko pažnju i koji se klubovi već kreću iza kulisa. Ako još ne poznajete Martina Baturina, zabilježite njegovo ime. Hrvatski veznjak sa samo 22 godine danas se smatra jednim od najvećih draguja balkanskog nogometa. Igra na poziciji ofenzivnog veznog, ali ima pokretljivost, viziju, kratak dribling i završava izvan kaznenog prostora. On je tip igrača koji ubrzava igru, lomi redove i odlučuje utakmice. U 159 utakmica za zagrebački Dinamo, Baturina je već skupio 22 gola i 37 asistencija, impresivne brojke za nekoga tako mladog, koji igra u manje siljanoj ligi, ali s poviješću otkrivanja sirovih talenata. Transfermarkt trenutno procjenjuje Baturininu tržišnu vrijednost na 22 milijuna eura, što ga čini najskupim igračem u Dinamovoj momčadi. Ali postoji konsenzus među tržišnim analitičarima da bi taj broj mogao brzo porasti u konkurentnijem scenariju. Njegov ugovor je do ljeta 2028. godine, ali očekivanja unutar kluba i šire su da će sljedeći prijelazni rok biti prekretnica u Baturininoj karijeri. Lista klubova zainteresiranih za Baturina jednostavno je zvijezdana. Od prošle sezone ime Hrvata veže se uz Real Madrid, PSG, Bayern München, Inter Milano, Borussia Dortmund, Manchester United i Eintracht Frankfurt. Svaki klub ima svoj interes, ali svima je zajednička stvar. U Baturini prepoznaju talent svjetskog potencijala. Prošlog ljeta Fiorentina je ponudila 18 milijuna eura plus bonuse. No Dinamo ga je, zajedno s igračem, odlučio zadržati još jednu sezonu zbog njegove zahvalnosti i daljnjeg razvoja. Danas su izvori bliski hrvatskom klubu potvrdili da postoje novi upiti, uključujući i klubove Premier lige, koji su zatražili službene datume za početak pregovora. I tu dolazi novi kandidat, turski klub s poviješću, ambicijom i jasnim planom, Galatasaray. Najvrućije vijesti dolaze iz Turske. Prema pisanju lista Fotomac, Galatasaray je odlučio ući u spor za Martina Baturinu, a cilj je jasan, zamijeniti legendu Driza Mertensa, 36. Turski klub je već kontaktirao Dinamo i obavješteni su da postoji nekoliko zainteresiranih iz Engleske. Ipak, Gala namjerava formalizirati konkretan prijedlog u idućem roku. Potraga za Baturinom dio je procesa obnove momčadi, već se razmišlja o ligi prvaka iduće sezone, te održavanju konkurentnosti na europskoj sceni. Izvori bliski Galatasaru pokazuju da je klub spreman platiti više od Fiorentinog prijedloga, te da bi mogao ponuditi atraktivni sportski projekt od ostalih među opcija u Europi. To je hrabar, ali koherentan potez. U ostalom, zamijeniti Mertensa nije zadatak, a Baturina je, čini se, ime doraslo izazovu. Dinamo Zagreb zna da gleda u zlatni rudnik. I zbog toga je pristupio pregovorima s oprezom i inteligencijom. Unatoč održavanju ugovora s Baturinom do 2028. klub neće zadržati igrača pod svaku cijenu. Interno, ideja je prodati ga za što veću cijenu, u najboljem sportskom i marketinškom trenutku. Nadalje, Dinamo ima noviju povijest razvoja velikih talenata, poput Luke Modrića i Joska Guardiola, i zna kako kapitalizirati taj prestiž na tržištu. Hrvatska uprava očekuje prijedloge od 25 milijuna eura za početak ozbiljnih razgovora, što Galatasaray i ostale klubove stavlja u utrku koja zahtijeva više od dobre volje. Također postoji mogućnost uključivanja klauzula o preprodaji i bonusa za učinak, što je uobičajeno u pregovorima s mladim igračima koji obećavaju. Stanimo sad na zemlju i razmislimo o stvarnim scenarijima. Galatasaray nudi više od 25 milijuna eura i brzo zaključuje posao, koristeći iščekivanje i projekt trenutnog vlasništva.
U borbu ulaze proligaški klubovi i dižu vrijednost na oko 30 ili čak 35 milijuna eura. Baturina odlučuje pričekati još jednu sezonu, ako se ne osjeća ugodno s prijedlozima ili misli da može napraviti skok u elitni klub s još jednom godinom sazrijevanja. Ono što se zna je da je igračev agent u aktivnim pregovorima s nekoliko klubova i želi osigurati da izbor sljedeće destinacije bude tehnički, sportski i financijski solidan. Baturina ne želi samo igrati, on želi zablistati. I to će biti odlučujuće u izboru između kluba poput Galatasaraya, koji mu nudi vodeću ulogu, ili europskog velikana, gdje će se možda morati boriti za prostor. Brojke Martina Baturine itekako bodu oči. Sa samo 22 godine već ima 159 utakmica za zagrebački Dinamo, 22 gola, 37 asistencija. Njegove glavne prednosti su sposobnost stvaranja prilika u posljednjoj trećini terena, kvaliteta u dodavanjima između linija, te niž srednje klase i osobnost koja odlučuje utakmice, čak i pod pritiskom. Ove karakteristike ga čine usporedivim s imenima kao što su Florian Wirtz ili Dominik Szoboszlai na početku njihovih karijera, moderni, svestrani igrači spremni voditi napadački vezni red. Martin Baturina predstavlja ono što moderni klubovi traže, ofenzivnog veznjaka s taktičkom inteligencijom, fizičkom eksplozivnošću i tehničkim repertoarom. Nadalje, njegov temperament na terenu smatra se zrelim za njegove godine. Natjecateljski je nastrojen, daje primjere, rijetko se skriva u velikim utakmicama. S krajem Mertensove ere u Galatasaru ili mogućim odlascima u druge klubove, Baturina se pojavljuje kao srednjoročno i dugoročno rješenje, a ne samo medijski odjek. I ono što je najbolje, može još mnogo evoluirati. Vaš strop je visok, a pod odgovarajućim tehničkim vodstvom lako može udvostručiti svoju tržišnu vrijednost u sljedeće 2 godine. U Hrvatskoj ga već smatraju novim majstrom domaćeg nogometa. Među navijačima Dinama vlada očekivanje da će otići u veliki klub, ali otići na velika vrata, kao veliki idol nove generacije. Na društvenim mrežama navijači Galatasaraya već su uzbuđeni zbog te mogućnosti. Mnogi ga vide kao savršenu zamjenu za Mertensa, s više fizikalnosti i intenziteta, te sa sposobnošću da vodi vezni red u godinama koje dolaze. Pitanje koje svi sada postavljaju je: tko će djelovati prvi? Tko će se kladiti na Baturina prije nego što mu cijena nestane? A sada je, kao i uvijek, na vama red da sudjelujete. Što mislite o Martinu Baturini? On bi bio dobra oklada za vaš tim. Vrijedi 25 milijuna koliko Dinamo traži. Komentirajte ispod. Razmijenimo ideje. Uvijek čitamo vaše komentare i pokrećemo teme o kojima obožavatelji žele raspravljati. I naravno, ako vam se svidjela ova kompletna analiza, ostavite like, pretplatite se na kanal i podijelite s prijateljima koji prate svaki korak europskog tržišta. Vidimo se u sljedećem videu s više bombi, više iza kulisa i puno kvalitetnih informacija.